Dinama sa sjeverne tribine da ne upotrebljavaju pirotehnička sredstva i da ih ne bacaju prema travnjaku. Hvala vam. Molimo navijače Dinama na sjevernoj tribini neka odmah prestanu s upotrebom pirotehnike. Važna obavijest organizatora. Molimo navijače Dinama na sjevernoj tribini neka odmah prestanu s upotrebom pirotehnike.
I za sada sa brojem 29 Steven Peter Martinović. Osijek je osvojio tribuna. Osijek imamo 3:2. Poštovani navijači, hvala vam lijepa na posjeti. Vidimo se na prvoj sljedećoj utakmici koju će Osječani